Evo u današnjem videu ću vam pokazati još jedan senzor koji ima jako bitnu ulogu što se tiče paljenja hladnog motora, paljenje vrućeg motora, koji ima jako isto bitnu, još veću ulogu što se tiče ubrizgavanja, to jest kako će vam auto ići, kako će smjesu kompjuter praviti. Jednostavno taj senzor je neki 50% bitan faktor u cjelokupnom radu motora, a to je taj mali ovdje senzorčić. To je senzor temperature goriva koji se na 2.0 TDI motorima nalazi direktno povezan je blizu pumpe negdje. Znači taj senzor, njegovi prvi simptomi su kad je motor vruć, duže vergla, kad je neki recimo gužva, ovo ono, javlja grešku da je tipa motor ide u limp mod i svašta nešto. Eto, to vam je taj senzor ovdje sa ovom oznakom. Aj zdravo.